Brodsko kolo ponovo će obilježiti Lipanj u Slavonskom Brodu. Nakon dvije pandemijske godine i ograničenog rada, folkloraši s nestrpljenjem očekuju ovogodišnje programe 58. Brodskog kola. Jedva smo dočekali ovakvu situaciju da nam je omogućeno ipak da održimo programe u onom svom predviđenom obliku. Tradicionalno sve kreće s motrom dječjeg folklora igra Kolo Maleno već ove nedjelje. Konačno ove godine središnji programi će započeti sa dječjom smotrom folklora i to će biti u nedjelju 5. lipnja u osnovnoj školi Anton Mihanović u njihovoj športskoj dvorani. To je već uobičajeno i ustaljeno. Očekujemo 13-14 skupina. Središnji programi drugog vikenda u lipnju održavaju se u Tvrđavi Brod. Sve počinje u petak 10. lipnja svečanim koncertom folklornog ansambla Broda i gostiju posvećen sjećanju na Ivana Možara Mocu, dugogodišnjeg voditelja ansambla. 20 godina je prošlo od kako ga nemam s nama i njemu će biti posvećen ovaj koncert. Pored folklornog ansambla Broda, sudjelovat će još nekoliko kulturno-umjetničkih društava koji su vezani za njegov rad ili za rad njegov kao voditelja ili kao plesača. Subota je rezervirana za folklornu večer uz nastupe gostujućih kudova. Imat ćemo nastup 10 kulturno-umjetničkih društava, bit će tu malo i pučkih igrokaza, bit će tu u svakom slučaju veselo i lijepo. Samo okruženje prelijepe i lijepo uređene Tvrđave Brod daje dodatnu jednu ljepotu za ugodno provesti vrijeme. Završnica središnjeg programa je u nedjelju uz neke novitete. Smotra izvornog folklora Šokadio Sveti je na glasu održat će se uz izbor najljepših narodnih nošnji kojom se obilježava 90. obljetnica prve smotre folklora u Slavonskom Brodu održane 1932. godine. Naš predsjednik programskog odbora, gospodin Zvonimir Toldi, je to jako lijepo proučio i izučio da se prije 90 godina održala ta prva smotra folklora, da se tom prigodom ocjenjivalo i izabiralo najljepše nošnje. A tako će biti i ove godine. Svemu će prethoditi i povorka kudova iz svatovskih zaprega ulicama grada. Koja će krenuti u 17 sati ispred stadiona Marsonije, pa ulicom Vlatka Mačaka i Svetog Florijana do Male crkve gdje ulazimo u Široku ulicu i idemo do Korza, a svatovske zaprege produže dalje i idu u ekonomsko dvorište, u poljoprivrednu školu gdje će oni imati svoj program od 18 sati, a kulturno-umjetnička društva preko Korza će proći i doći u Tvrđavu. Središnji programi završavaju smotrom crkvenog puškog pjevanja u Srednjem Lipovcu na kraju lipnja.